večeras u Filodramatici se održao koncert Tomsona Highwaya koji je došao u Rijeku sa svojim bendom, pjevačicom Patricijom Cano i saksofonistom Markusom Alijem. Oni su ovdje došli u organizaciji Vijeća mladih Benčić i udruge Drugo more uz podršku Rijeka 2020, Europska predstavnica kulture. Oni su u Rijeku došli na poziv Vijeća mladih Benčić i Drugog mora jer smo se međusobno upoznali na konferenciji u Italiji i Tomson nas je toliko oduševio da smo odlučili iskoristiti njegovo vrijeme dok je na turneji po Europi da dođe i u Rijeku. Prije ovoga bio je u Zagrebu i koncerti su bili iznimno posjećeni, tako je i ovdje u Rijeci. Tomson Highway je umjetnik koji je pisac, skladatelj, piše i romane i dječje knjige, a ovdje je došao predstaviti svoj opus kabare muzike i došao je predstaviti nekoliko svojih muzika koji su u ovom prilikom bili spojeni u jedan. Thank you for the creations.